Naravno, dobrodošao u novi video koji snima, ja Vesel. Gdje ću za početak, ako niste, pogledajte i staje videe, Egipat, tome i tako dalje. A danas se vraćamo na zagonetke, pošto nitko nije odgovorio na ovo pitanje tko je ovdje lopov, ostavit ću i danas to pitanje otvorenim, pa ćemo sve zagonetke imati rješenje. Hajde da krenemo na današnje. U petak ujutro gospođa Smith nazvala je policiju. Tvrdila je da je ukradena njena skupocina dijamantna ogrlica. Na mjesto zločina došao je detektiv Milan Pernić koji je preuzeo slučaj. On je ogledao upravo ovakvu sobu sa zbijenim prozorom, porušenim namještajem i otiscima prljavih prstiju po podu. Detektiv je pitao gospođu Smith je li to učinio provalnik. Da, rekla je ona. U redu. 2 minute kasnije gospođa Smith bila je uhićena zbog lažne uzbune, krađe svoje ogrlice, možda i prevare osiguranja. Zašto? Sekunde su vaše, od 1:15. Dakle, odgovor. Za slučaj da bi provalnik išao s vanjske strane i razbio prozor, po podu bi bili komadići stakla. A pošto nisu, prozor bi razbijeni iznutra, zato postoji samo jedan razlog. Neko je htio fingirati provalu, lažirati, to je bila gospođa Smith. Bio je 3. rujna i prvi dan škole u jednom malom gradiću. Sve je teklo mirno i lijepo, dok oko 12 sati čistačice nisu otkrile tijelo ubijenog učitelja geografije. Osumnjičena su 4 učenika. Učiteljica matematike, ravnatelj škole, učitelj tjelesnog i vetlaj. Vetla je tvrdio da je obezivao bilje u školskom vrtu. Ravnatelj je tvrdio da je baš bio usred sastanka. Učitelj tjelesnog navodno je pumpao košarkaške lopte, a učiteljica matematike navodno ispravljala ispite na polugodištu. Ko laže? Evo imate nekoliko sekundi da nađete odgovor. Dakle, kriva je učiteljica matematike. Kako je mogla ispravljati ispite na polugodištu ako je bio prvi dan škole? Ona očito laže i odmah je uhićena. Treće pitanje. Zatvornik Jakov ima samo jedan dan da pobjegne ili će umjeti od hrane i vode. Ima jedan prozor, ali mu je previsok i ne može ga nikako dohvatiti, čak ni pomoću lopate. Kao i kako bi onda on trebao izaći iz zatvora s uvjetom da ne kopa tunelje bi te uzela duže od dana? Razmislite. 3, 2, 1. Odgovor. On bi trebao barem početi kopati tunel i svu zemlju koju iskopa postaviti pod prozor tako da se popne na zemlju i pobjegne kroz ovaj kvadratasti prozor. Zagonetka 4. Serijski ubojica i žrtva. Serijski ubojica ima 2 tablete, crvenu i plavu. On je ponudio žrtvi da bira koju god želi, s tim da bi uvijek žrtve umrle, bez obzira koju bi tabletu izabrale. Kako je to moguće? Odgovor, ovako, otrov uopće nije bio u tabletama, nego u vodi koju je žrtva popila zajedno s tabletom. Bilo pametno, ha? Ovisi koga pitaš. Anyway, malo nezgodna slika. Jednog dana snažna oluja doputovala je u grad. Zbog nje je porušeno mnogo kuća, nestalo je struje i šume su oštećene. U jednoj kući malo kasnije pronađena ubijena kuharica. Policija, detektiv Milan Pernić i suradnici odmah su ispitali 3 osumnjičenika, vlasnika vile, ženu i butlera. Muž vlasnik tvrdio je da je baš bio u sobi i čitao Harry Pottera. Žena je navodno gledala neku obrazovnu emisiju na TV-u, a butler je čistio cipele. Tko laže? I tko je ubojica? Nekoliko sekundi.
3, 2, 1. Ubojica je žena. Rekli smo na početku da zbog oluje cijeli grad nema struje. Pa kako je onda pobogu mogla gledati televiziju? To je bilo to. Ako vam se video svidio, ostavite like, komentar, pretplatite se, podijelite. Što još moja meć? Jo da, ako imate neku temu za iduće video, također napišite. Dosta je videa na čekanju, tako da će izlaziti sad skoro svaki dan, bar neko vrijeme. Poslije, bok!